Srdačan pozdrav poštovani gledatelji, dobrodošli u moju Hrvatsku. Evo neki dan u jednoj anketi slušam jednog mladog čovjeka koji govori kako mu je više dosta priče o prošlosti, kako se mi trebamo krenuti u budućnosti. Naravno, mladi čovjek razmišlja o budućnosti, svi mi želimo ovoj našoj prelijepoj Hrvatskoj lijepu i dobru budućnost i za one koji dolaze iza nas. Ali to da je važno kakva je prošlost i da o tome što je bilo u prošlosti ovisi o budućnosti, evo pokušat ćemo i u ovoj našoj emisiji dokazati na jednom strašnom primjeru koji se dogodio 1945. godine. Naravno ima i ranije događaje, pa ćemo zapravo čuti na primjeru doktora Antuna Najžara iz Siska koji je optužen da je zapravo djecu ubijao, a cijelo vrijeme je spašavao. Postoji mnoštvo dokumenata i na račun toga je 1946. godine smaknut. Do dan danas nitko nije tu presudu demantirao, a nažalost ta presuda nije jedna jedina, nego ih ima puno. Zapravo su to bile šprance. S velikim zadovoljstvom u studiju pozdravljam docenticu doktoricu Vlatku Vukelić sa Fakulteta hrvatskih studija. Dobar dan, hvala lijepo na pozivu i opet. Evo, stalno se vrti ta tema dječjeg prihvatilišta Sisak, zbrinjavanja kozaračke djece i stalno se govori o spašavanju srpske djece, a zapravo je bilo puno djece koja su spašavana od ratnih strahota. Za početak, evo i zadnjih dana raspravlja se o tome što treba pisati na ploču koje su austrijske vlasti pripremile na spomeniku, odnosno na kući Dijane Budisavljević, koja je jedna od aktivistica, humanitarka koja je pomagala zapravo da djeca prežive rat. Ja ću prvo pročitati što zapravo su pripremili, što će pisati na ploči uz napomenu da se Srbija žali da treba još nešto nadopisati, ali evo da čujemo što zapravo u osnovi će stojati na toj ploči. Dakle, Dijana Obekser Budisavljević tijekom Drugog svjetskog rata u nezavisnoj državi Hrvatskoj uz pomoć drugih aktivista spasila više od 10.000 djece iz logora fašističkog ustaškog režima. Dakle, oni traže uz ovo djece da se upiše srpske djece. Ali evo, meni se čak čini da je to čak i manje problem. Spašavala je ona i drugu djecu, odnosno pomagala da prežive rat. Evo, malo komentirati ako treba, ja čak mogu ponovo pročitati. Da, pa ja bih rekla da je uloga Dijane Budisavljević velika, ona je značajna, ali nikako nije bila presudna. Dakle, Dijana Budisavljević je bila supruga uvaženog zagrebačkog liječnika Julija Budisavljevića. On jest bio pravoslavac i bio je, da tako kažem, dio na kraju krajeva društvenog establishmenta, pa i u razdoblju NDH. Dakle, upravo on kao pravoslavac vodio je odjel za patologiju u Zagrebu tada, u razdoblju Nezavisne države Hrvatske, što znači da je uživao povjerenje tadašnjih upravnih i struktura vlasti na kraju krajeva. Dijana Budisavljević kroz svoju važnu društvenu ulogu, dakle upravo preko svoga supruga, aktivira se kao humanitarka i kroz razne kanale upućena je i na činjenicu da i djeca stradavaju u strahotama ratnog vihora. Tada se ona aktivno i uključuje u te procese. Međutim, kompletan njezin aktivizam, s obzirom da ona nikada nije, dakle njezina formalna akcija, odnosno taj neki oblik institucije koje je ona pokušala oformiti, nikada nije dobio službenu potvrdu legitimnih vlasti i ona se morala okrenuti ka, ovdje je netko, ne znam tko je radio prijedlog tog teksta, što treba pisati na ploči, naveo da su to bili aktivisti. Međutim, ti takozvani aktivisti su zapravo bili službeni državni dužnosnici iz razdoblja NDH, poput evo recimo Kamila Brezlera, kojem se ona također i osobno obraća tražeći pomoć za djecu, ili na kraju krajeva s druge strane tu imamo dio crkvenih lica poput Alojzija Stepinca u tom trenutku. Dakle, bez službenih državnih institucija, bez pojedinaca koji su bili legitimni predstavnici i djelatnici upravo tih institucija, Dijana Budisavljević ne bi mogla napraviti doslovce ama baš ništa. Evo, zato je cijela zapravo ova ploča, odnosno ono što će pisati na toj ploči,
čini mi se apsurdno. Evo još ću jednom pročitati. Dakle, ona je tijekom Drugog svjetskog rata u nezavisnoj državi Hrvatskoj uz pomoć drugih aktivista spasila više od 10.000 djece iz logora fašističkog ustaškog režima. Dakle, pomoću pod navodne znakove aktivista istog tog ustaškog režima je spašavala u nezavisnoj državi Hrvatskoj. Doista jedna apsurdna rečenica, jedna konstrukcija za koju mi je žao ako mjerodavni u ovoj državi ne budu reagirali, doista mi je žao. Pa ja sad i ne znam, velim, je li to nekakva privatna inicijativa, s čime se točno ide, kažem, ne negiram njezinu ulogu. Ona je i na osobnoj razini, dakle, išla u sabirne logore, dakle, djecu je pokušavala smjestiti u određena prihvatilišta koja je definirao za uporabu kvalitetna i za te uvjete naravno dovoljno dobra, recimo Crveni križ Hrvatske, dakle ona surađuje i sa njima, ali i opet ću ponoviti, ne znam, glavne financijske konstrukcije, glavne opskrbne konstrukcije upravo definira Ministarstvo udružbe. Inače, vidim ovdje, znači, mjesne vlasti iz Innsbrucka, odakle je ona inače. Ali evo, idemo sad vratiti priču na početak ovoga. Mene isto često pričaju zapravo što se dogodilo da su ta djeca završila u Sisku i svugdje drugdje. Odakle je priča sa djecom krenula, što se to na toj Kozari prije toga prethodno događalo? Da, dakle, prije svega treba napomenuti da je 1942. godina možda ključna za socijalna pitanja u NDH, s obzirom da je tada priljev izbjeglica izuzetan. U mnogim izvješćima, upravo podnesenima Ministarstvu udružbe, vidi se da je u ljeto 1942. na području NDH definirano, odnosno popisano preko 200.000 izbjeglica. Dakle, mi sad ne govorimo o izbjeglim pravoslavcima, već recimo govorimo i o katoličkim izbjeglicama koji su bili prisiljeni pod pritiscima određenih partizanskih ofenziva, povući se prema unutrašnjosti, na primjer konkretno tamo negdje oko područja Modruša. Dakle, situacija je u tom smislu izuzetno nestabilna i nikako nije dobra. I već prvi konstrukti, dakle, tih socijalnih službi, socijalnih i zdravstvenih službi u NDH kreću u aktivna promišljanja kako općenito smjestiti izbjeglice u tom razdoblju. Sve upute koje država dobija, zatim koja država izdaje na niže razine prema velikim župama, prema općinama, govore o tome kako treba konstruirati, odnosno definirati sabirne logore, dakle govorimo i o katoličkim izbjeglicama, dakle i njih treba na neki način odvojiti u određene skupine, a sve u svrhu zaštite od pojave zaraze s kojima su zapravo svi računali na svim razinama. I tu ta, da tako kažem, zaštitna epidemiološka služba dolazi do značaja. I već tada, dakle još dok uopće ne govorimo o izbjeglicama s Kozare, glavna svjetla reflektora u toj lošoj situaciji medicinskoj u biti pada upravo na liječnike koji trebaju biti ta prva membrana prema izbjeglicama i, da tako kažem, ostatku stanovništva. Tako da djelatnici Ministarstva udružbe vrlo rano izdaju ta uputstva prema općinama da se pripreme liječnici za takvo djelovanje. I tek tada, dakle, dolazi do velike ofenzive na Kozari, od sredine lipnja do sredine srpnja, gdje kao izlaznu bilancu biti imamo i velik broj izbjeglih civila. Oni jesu pravoslavci najvećim dijelom i jedan dio njih biva smješten u Slavoniju, tamo okolo Pakraca i istočnije. Međutim, jedan veliki dio djece ostaje napušten u biti na tom kozaračkom području i kako izvješća kažu, vojska ih sakuplja i pokušavaju odlučiti u biti sad što će s njima, s obzirom da su oni, jedan velik dio njih, napušten. Roditelji su ili se povukli sa partizanima
ili su bili zarobljeni i poslani na rad u Njemačku. Dakle, u svakom slučaju djeca ostaju sama ili sa starcima po kozaračkim šumama. Onoga časa kad se njih na neki način uspijeva objediniti, kreću transporti te djece prema prihvatnim centrima. Ta prihvatilišta su apsolutno ad hoc organizirana. Nitko ne zna koji broj djece će se primiti u kojem od tih prihvatilišta. Jedno od takvih ad hoc formiranih prihvatilišta bilo je i ono u Sisku. Iako je, dakle, u velikoj brzini, s obzirom da nitko nije znao kakva će biti izlazna bilanca te ofenzive na Kozari, dakle, iako u velikoj brzini ona je imala neki svoj, ajmo to tako reći, konstruktivni početak. Dakle, uz to što Ministarstvo udružbe dolazi preko svog posrednika, a to je Kamilo Brezler, dakle u Sisak, kako bi odredio objekte koji će se koristiti upravo za tu namjenu smještanja tog velikog broja djece. Nitko, dakle, ne definira koliki je broj. Međutim, glavni stožer, kao što danas čujemo u medijima tko čini stožer, glavni stožer koji se treba brinuti o zbrinjavanju i prihvatu te djece čine liječnici. Dakle, formalno se taj sastanak održava u gradskoj vijećnici. Međutim, na njemu sudjeluju 5 liječnika koji odlučuju kakav će biti zapravo tretman te djece, odnosno što se treba učiniti po njihovom dolasku, po koracima. Tako je jedan od koraka upravo bio raskuživanje djece po njihovom primitku. Isto tako, čak se razgovaralo o tome koji bi trebao biti tretman u smislu prehrane, pa se odlučuje, naravno logikom stvari, da će prehrana biti dijetalna. Isto tako, s obzirom na taj liječnički konzilij koji je bio prisutan, s obzirom da ne barataju točnim podatkom o broju djece, zaključuju da će 5 liječnika biti odgovorno za djecu. Što je u jednom trenutku značilo da na svakoga od njih je vjerojatno otpadalo po 1000 djece, što je apsurdan broj i jednostavno mislim da nitko normalan nije mogao očekivati liječničku skrb recimo po nekim današnjim standardima. Evo, tu ćemo se na sekundu zaustaviti. Imam potrebu zapravo zamoliti još jednom objasniti na Kozari. Dakle, možda povući paralelu da bude jasnije ono što smo mi radili 1995. oslobađali smo Knin veličanstvenom akcijom Oluja. Ne povlačim paralele, ali nekih sličnosti ima. Dakle, što je vojska Nezavisne države Hrvatske i Njemačka radila na Kozari. Dakle, u to vrijeme su oslobađali hrvatski teritorij. Pa u biti da, htjeli su se osigurati da to područje na neki način ne cijepa NDH, da ih ne omogućuje u tim komunikacijskim kanalima koji su išli preko Kozare, i htjeli su jednostavno zaokružiti integritet državno-pravno, teritorijalno, vojno i politički. Na Kozari je tinjala, da tako kažemo, pod velikim utjecajem partizana jedna latentna pobuna cijelo vrijeme koja je u biti onemogućavala uspostavu, pa na kraju krajeva i civilne vlasti. Težnja kompletne vlasti NDH je tada bila da se uspostavi ne vojna vlast, nego civilna vlast na cijelom teritoriju NDH. Ukoliko bi bile konstantne vojne pobune na određenom području, nije bilo moguće uspostaviti mir i na kraju krajeva civilne standarde nekakvog, ajmo reći, u nekakvom mirnodopskom razdoblju. A to je bila težnja u biti, jer jedino je to pravi način vladanja. Jedino tako možete ukupno vladati određenim teritorijem. Dakle, nemir koji se događao na području Kozare reflektirao se i na okolna područja i on nije dobro utjecao ni na hrvatsko stanovništvo. Dakle, zato i je bio velik priljev katoličkog hrvatskog stanovništva upravo sa okolnih područja, da su konstantno bili pod pritiskom i partizana, ali i lokalnog pravoslavnog stanovništva. Jedan zapravo
čini mi se važan detalj, a to je da sve što se gore događalo, naravno ne baš sve, ali da se dokumentiralo na način da su vlasti snimale akciju. Pa da, to je, ajmo to tako reći da je to bio jedan od, možda možemo ih nazvati pionirskih pokušaja s obzirom na područje NDH, ali ima dosta filmskog materijala koji upravo prikazuje na kraju krajeva i sakupljanje izbjeglica sa tog područja, odnosno njihovu predaju i onda dio naravno i tretmana prije samih transporta prema izbjegličkim logorima. Sad se vraćamo dakle u Sisak. Sastanak koji se dogodio u Sisku gdje se zapravo dogovara strategija zbrinjavanja djece. Važan detalj je bilo i to gdje će se ta djeca smjestiti. Ponavljamo, to je 42. godina, dakle debelo je već bio rat. U Sisak dolaze djeca za koje se zna da su velikom dijelom bolesna i da imaju jednim dijelom i da su zapravo zaražena. Sad je, čini mi se, lakše zamisliti tu situaciju s obzirom da nažalost svi za sebe imamo, nadam se da je iza nas, vjerujem da je iza nas priča s koronom i o tome kako se trebalo ponašati. Ovo što ste vi rekli, dakle liječnici su ranije upozoreni, kao što su naši liječnici dok mi pojma nismo imali što će nam se dogoditi, već uvelike pripremali strategiju obrane od korone. Da, pa evo, mislim, ako već razgovaramo i na toj relaciji usporedbe radi, baš me zanima kako bi današnji liberalni globalistički svijet reagirao kada bi recimo na Zagrebački kolodvor došlo 4000 djece zaražene sa koronom. Baš me zanima koji su to aktivisti, osim možda Bad Blue Boysa koji bi došli prvi prihvatiti tu djecu. Dakle, ja samo mogu pretpostaviti kako je izgledao dolazak i dovažanje djece u tim... U vaš rodni grad, to moramo inače svakako spomenuti. Da. U Sisak ono što svakako treba napomenuti je da su se prvo svi iznenadili broju djece. Dakle, niti broj objekata, niti predviđeni objekti nisu bili namijenjeni za tih 4000 djece koji dolaze tijekom ljeta. Oni su računali na par stotina, a onda ih je svakako iznenadilo zdravstveno stanje djece. Ne u smislu toliko zaraze i samih bolesti, već u smislu izgladnjelosti. Jer su ta djeca već došla izgladnjela sa transporta, dakle u Sisak. Ne smijemo zaboraviti da je postojalo određeno razdoblje, pretpostavlja se od nekih 2 do 3 tjedna, koliko su ta djeca sama boravila na području Kozare dok nisu sakupljeni. Dakle, jedan dio njih je već tada na Kozari umro od gladi. Ono što su išli utvrditi odmah primarno nakon dovoza u Sisak, kada su liječnici, jer bavili su se i time, i to se mora reći, dakle, pregledavali su izmet jer su tražili nametnike da vide koje sve bolesti, s čime se sve treba računati. Dakle, već ta prva izvješća govore o tome da je velik broj, recimo, trave su pronašli u izmetu, velik broj ostataka kukuruza, dakle sve ono što su djeca u biti mogla, što su tada nalazila u prirodi, odnosno s čime su pokušala zatomiti glad. A to je bilo izuzetno toksično za mali organizam koji jednostavno to nije bio u stanju preraditi niti povući iz toga ono što mu je trebalo. Tako da su već i na same bolesti mi nailazimo i na probleme kod prehrambenog sustava te djece. Dakle, oni su u izuzetno lošem stanju. Dakle, to sve uzimaju liječnici u obzir po prihvatu djece, apsolutno svjesni toga da će dio djece vjerojatno umrijeti onog časa kada će ih se pokušati vratiti na normalnu prehranu. To također navode vrlo precizno u izvješćima i zato je prehrana jednog najvećeg dijela te djece bila dijetalna. Ona nije bila, dakle, niko ne pristupa na način da ih ide hraniti sa kolačima jer znaju da bi tek to bilo pogubno za tu djecu. Dakle, zato je određen, da tako kažemo, i čak taj minimum, ali
trebao je biti dijetalni, jel, koji bi ih polako revitalizirao i polako ih vraćao u život. Naravno, sve to što su oni zamislili i sve to što su oni dogovorili na sastancima u praksi nije bilo tako lako provedivo. Kao prvo, imali smo situaciju da dio liječnika nije uopće bio trajno nastanjen u Sisku, osim samog Najžera. Sad to sam htjela da osoba broj 1, liječnik broj 1 u cijeloj toj priči, doktor Antun Najžar, evo. Tako je. Dakle, osim samog Najžara, on je bio silom prilika nastanjen u Sisku. Dakle, ostali liječnici, odnosno trojica, su dolazili iz Zagreba. S time što je bilo dogovoreno da dolaze iz Zagreba svaki dan gledati djecu i liječiti ih. Međutim, oni su znali to izigrati, taj dogovor, i ne pojaviti se čak uopće u Sisku svaki dan, što znači da je sav teret prelazio na doktora Najžara. Dakle, on je bio po nacionalnosti Slovenac, također izbjegao s područja Slovenije. Isto tako treba reći da su prvi zbjegovi dječji tijekom Drugog svjetskog rata započeti upravo u Sloveniji i također i sama Dijana Budisavljević i izvori će reći da su djeca iz Slovenije završavala u Zemunu i u biti od tamo da su išla u smrt, jel, kako izvori navode. Jel. Najžar kada dolazi u Sisak, dakle on također dolazi kao jedan dio izbjegličkog vala, i u biti on je tražio da ga se smjesti u neki grad koji ima mogućnost gimnazijskog obrazovanja, s obzirom da je bio želje da mu djeca idu u gimnaziju. Tako i dolazi u Sisak. Jel? On je igrom slučaja, s obzirom da je bio u Sisku, stanovao je u Sisku, jel? Dakle, on dobio mjesto čelnog čovjeka, odnosno čelnog liječnika cijele ove operacije spašavanja djece u sisačkom prihvatilištu. Kao šef dječje poliklinike, ako se ne varam. Tako je. On je vodio u biti dječju polikliniku prije samog oformljenja prihvatilišta, od časa kada prihvatilište službeno započinje sa svojim radom, dakle od 3. kolovoza 1942. On je imenovan i glavnim, da tako kažemo, nadzornikom upravo nad tim oblikom te dječje skrbi. On je također imao pravo na definiranje financija u samome prihvatilištu, imao je nadzor nad magazinom koji je oformljen upravo u tu svrhu. Dakle, magazin je trebao prikupljati od odjevnih predmeta do naravno prehrambenih artikala upravo u svrhu opskrbe dječjeg prihvatilišta, i s time što je Najžar također imao legitimitet, da tako kažem, da zapošljava i u biti otkazuje rad onim ljudima u prihvatilištu koji nisu ispunjavali svoje dužnosti. Jel? Ono što isto tako treba reći da je u tom razdoblju Ministarstvo udružbe za potrebe prihvatilišta Sisak izdvojilo gotovo 3,5 milijuna kuna tada. I ono što možemo vidjeti da je taj magazin, jel, bio za dane uvjete relativno dobro opskrbljen. Odnosno, možemo reći da se pazilo na to koliko bi trebalo biti kaloričan taj dnevni obrok, odnosno ti dnevni obroci djece. Čak što više, sva kasnija svjedočanstva o tom stanju u logoru govoriti će u biti kako su oni imali između 5 i 8 obroka dnevno. Međutim, ti obroci naravno su bili manji, oni su bili dijetalni i naravno kako će vrijeme odmicati, u biti tako će i kvaliteta te prehrane biti sve lošija i lošija. Imamo i situacije da je recimo sam Najžar, kontrolirajući rad upravo tog magazina, neke od ljudi koji su se, da tako kažem, vrzmali uokolo i otpuštao, odnosno govorio im da se više ne trebaju vraćati na posao i slično. Ali, kažem, tu dolazi do njegove uloge koja, eto, nije bila isključivo liječnička, već
i u tom dijelu skrbi definirana po ovim principima, iako ne možemo reći da je on imao značajnu ulogu prema samim, recimo, vlastima NDH. Dakle, prema Ministarstvu udružbe, onaj koji je bio glava, u biti i glavni činovnik tog prihvatilišta, to je bio Antun Dumbović, a nikako Antun Najžar, jel? Što je učinio doktor Najžar sa tom djecom, silnom djecom? 4000 djece dolazi različitih godina, od ne znam, par tjedana do 12 godina. Kako ih razmješta na, ako se ne varam, 4 lokacije koje su opet bile zasebna priča? Da. Pa prvenstveno, kažem, je Kamilo Brezler direktno poslan od Ministarstva udružbe sa tim zadatkom. Dakle, on je po direktivi bio odgovoran za smještanje izbjegličke djece na području NDH, bilo katoličke, bilo pravoslavne. Jel? On je bio taj koji je došao na teren i na neki način odredio koji će to biti objekti u koje će se djeca smještati. Naravno da su liječnici na lokalu, između ostalog i Najžar, jel, kao i dio civila, uspjeli ukazati na ono što trenutno uopće postoji kao mogućnost. Jel? U tom smislu su ukazali prije svega na prostor samostana Svetog Vinka, dakle u samom centru Siska, gotovo na samoj gradskoj promenadi, ono što bi se danas reklo. Isto tako ukazali su na prostor tadašnjeg netom, jel, izgrađenog objekta koji je trebao biti objekt, odnosno dom Jugoslavenskog Sokola, koji je bio jednim velikim dijelom nedovršen. Ono što je znakovito, upravo je doktor Antun Najžar rekao kako je taj objekt nedovršen i tražio da se objekt dovrši i čak iznašao sredstva za njegovo, ne znam, za podaskavanje određenih terena, izgradnju još nekih bočnih stepenica. Ono što je vidio kao najveću manu tog prostora, i to je i napisao kroz svoje svjedočanstvo, je činjenica da nije imalo, recimo, gotove prozore na 2. i 3. katu, u čemu je on vidio problem. Međutim, tada nitko o tome nije vodio toliko računa s obzirom da je bilo ljeto. Jel? Pa je čak bilo i bolje da u biti prostor bude otvoren. Jel? Međutim, kažem, u cijelom tom procesu Najžar nikako nije imao ovlasti da ga se smatra glavnim operativcem ili glavnim čovjekom prema, recimo, vlasti NDH. Jel? On je bio primarno zaslužan za liječničku skrb. I sad, kad se samostan Svetog Vinka aktivira, on se aktivira za dojenčad. Zato što su časne sestre u biti stavile ne samo svoj prostor na raspolaganje, već i svoje ljudske kapacitete. Dakle, one se angažiraju oko prihvata djece, do razine da je nekolicina njih umrla također zarazivši se od bolesti, do razine da sama nadstojnica, recimo, rotira časne sestre na način ako se neka razboli, onda 2 tjedna ne smije ulaziti u taj prostor. Jel? Poznato nam je to danas. To nam je sve poznato iz današnjih situacija i u jednom času u biti časne sestre će reći da one mole da se njih više izuzme iz tog davanja pomoći, jer one više nemaju ljudstva i ne mogu više sudjelovati u tome, jer su jedan dio njih ili mrtav ili značajno bolestan. Jel? Iako ćemo i tu pronaći dio svjedočanstava koji je čak teretio i časne sestre, do razine da, recimo, jedna svjedokinja će reći da časne sestre nisu dale da se koristi njihov bunar sa pitkom vodom za djecu, što, recimo, je nadstojnica oštro demantirala da takva stvar nikada nije uopće došla u pitanje i ne postoji niti jedan dokaz uopće da bi se ta izjava potvrdila. Jel? Tu isto tako treba reći upravo na tom objektu, s obzirom da su tu bila najmanja djeca koja su bila najmanje, u biti najviše podložna bolestima i najmanje razvijenog imuniteta, tu je krenuo prvi pomor djece i tu je u biti najveći broj djece i umro, jer
tu je situacija i epidemiološki i općenito zdravstvena bila najlošija. Sad, higijenske prilike su naravno nešto drugo s obzirom na taj ogroman broj djece smješten u tako maloj prihvatnoj jedinici. Jednostavno je bilo nemoguće na tako malom prostoru njih detektirati u tako mali broj dana kako su dolazili i razdvajati bolesnu od zdrave djece. Vi jednostavno niste imali prostora da to učinite. Iako je, kažem, i sam Najžar upravo na to upućivao, slijedom njegovih apela na kraju krajeva, uslijediti će drugi dolazak Kamila Brezlera upravo u Sisak, kada on traži dodatne objekte i tek taj, recimo, objekt škola u Novom Sisku reći će da je on bio napravljen, ajmo reći, po standardima gdje se moglo detektirati bolesnu djecu i kvalitetno ih odvojiti od onih koja su zdrava. Ono što isto tako treba napomenuti je već da ti prvi liječnički konziliji, uključujući samog Najžara, zaključuju da je najvažnije tu djecu koja su pristigla što brže kolonizirati. Dakle, da se nikako ne zadržavaju predugo u tim prihvatilištima, već da što prije idu iz njih van, odnosno u okolne obitelji, te da će im na taj način biti omogućena, odnosno tim obiteljima koji su prihvatile djecu, dakle, dodatna skrb. Bilo financijski, bilo zdravstveno, što i imamo svjedočanstava o tome koja govore da je dr. Najžar upravo obilazio tu djecu koja su izdana, da tako kažemo, bolesna. Ono što svojim prihvatiteljima. Ono što isto tako treba napomenuti je da najveći broj udomitelja nije htio udomiti bolesnu djecu. Dakle, oni su svi mahom htjeli zdravu djecu, ne malu djecu, već djecu koja bi im možda mogla u kućanstvima i pomoći, pogotovo ako govorimo o kolonizaciji djece u sisačkoj okolici, dakle u seoska mjesta. I naravno, sada dolazimo do situacije da nakon zatvaranja prihvatilišta, odnosno nakon što je izdano i posljednje dijete iz samog prihvatilišta u siječnju 1943. Imamo, dakle, službenu zabilješku od 1152 umrle djece, iako ne znamo točan broj djece koja su, da tako kažem, ušla u sustav, odnosno koja su prošla kroz samo prihvatilište. Otprilike je to brojka između 5 i 7,5 tisuća djece, jer se izvori razlikuju, a cjeloviti popis, nažalost, nemamo. On je jednim velikim dijelom uništen i nakon svibnja 1945. jer kada je kartoteka oteta od strane OZNE, na kraju krajeva i samoj Dijani Budisavljević. Tako da su i to fragmentarni podaci s kojima mi raspolažemo. Ono što bih još svakako napomenula, cijela ova priča o kojoj mi govorimo, ne postoji nešto što se zove fond prihvatilište Sisak, pa ćete vi otvoriti tih, 10 kutija iz tog fonda, pa će vam tu sad sve biti lijepo taksativno navedeno, svi dokumenti vezani uz dječje prihvatilište, kozaračku djecu, izbjegličke valove. Dakle, sve ovo što mi jesmo pronašli je jedan mukotrpan rudarski rad i glavne podatke koje smo pronašli su bili pohranjeni u najluđim fondovima u kojima možete i zamisliti da su se nalazili. Evo tipa recimo fond AFŽ-a. Tamo je značajan dio dokumentacije bio pohranjen baš vezan uz prihvatilište Sisak. Dakle, niti u fondu Ministarstva udružbe, pa na kraju krajeva niti u svim ovim silnim optužnicama koje su nakon svibnja 1945. Krenule optuživati i pojedine civile, kao i samoga Najžara. Dakle, tu nigdje nećete naći kompletnu dokumentaciju, već je ona razbacana po raznim fondovima, evo, na primjer, konkretno u Hrvatskom državnom arhivu. Evo, prije nego što prijeđemo na suđenje, koje je nevjerojatno tipičan, klasičan primjer komunističkog suđenja, još samo napomenuti da je nakon što su, dakle, djeca zbrinuta, nakon što je ta priča završila, zapravo doktor Najžar imenovan i za voditelj logora u koje su dovođeni
pa i roditelji, čini mi se, te djece i možda objašnjenje zašto su oni slani prema Njemačkoj, zbog čega je to bilo isto važno, zašto mu se poslije, a to ćemo kad dođemo na suđenje, predbacivanje. Da, pa doktor Najžar je, s obzirom da je bio u Sisku, jer očito je tamo i ostao i nakon samog gašenja, da tako kažemo, službenog ovog prihvatilišta. Međutim, sada kada govorimo o zatočeničkim i sabirnim logorima u samom Sisku, tu također imamo manjkave podatke. I recimo sad ovaj dio gdje se njega u optužnici optužuje i za to da je bio glavni logorski liječnik, jel? Mi nemamo jasnu cjelovitu situaciju. Na primjer, iz literature imamo podatke da su u Sisku postojala 2 njemačka zarobljenička logora, ali dakle ne ustaška, nego njemačka. Iz ovih svjedočanstava mi nemamo jasan podatak, dakle tko je činio glavnu upravljačku strukturu tog logora. Ono što mi samo znamo da je on činjenica prihvatio ulogu liječnika, odnosno posao logorskog liječnika. On je kao takav trebao odrediti tko je od tih logoraša koji su dopremljeni u logor sposoban za prisilni rad u Njemačkoj. On je sam rekao u svojim svjedočenjima, kojih je bilo niz kroz 1946. u biti koja je ključna za njega samoga, mi vidimo samo da je on, to je barem njegovo iznošenje obrane, jel? Da on kaže da u jednom času je situacija u logoru bila do te razine loša, da je bilo bolje za same zatočenike da ih se transportira u Njemačku, dok nakon određenog poboljšanja prilika u samom logoru on dakle prelazi na neki drugi oblik rada i u biti velik dio tih zatočenika proglašava nesposobnima za rad u Njemačkoj i ostavlja ih u biti na ovom terenu, direktno im omogućujući u biti prelazak u partizane. Imamo i onaj slučaj gdje on 2 zatočenice, jel, za njih kaže da su trudne kako bi ih oslobodio u biti obveze prisilnog rada i tada ih uključuje u biti u rad okolnih domaćinstava, što one koriste naravno i za svoj odlazak, odnosno bijeg iz samoga logora. I niz je isto tako takvih slučajeva koji potvrđuju upravo takav njegov princip djelovanja. Ono što je on s jedne strane pokušavajući se pozivati na epidemiološku situaciju također radio, dakle kroz tu 43. i 44. je da je govorio kako radi boljih uvjeta rada u samom logoru, odnosno radi bolje epidemiološke situacije, bi bilo puno bolje da logoraši u biti ne borave svi na istom prostoru, već da ih se izdaje okolnim poljoprivrednicima za rad. Naravno, svi su znali da je to bila u biti mogućnost za njihov bijeg koju su masovno i koristili i jedan veliki dio pismenih svjedočanstava koje će se dostaviti po početku suđenja doktoru Najžaru govori tome u prilog. Dakle, svjedoci su potpisani i govore kako im upravo on sa tim, kroz taj način omogućio da pobjegnu u partizane. Čini mi se negdje u veljači 1946. godine je zapravo počela hajka na doktora Najžara. Ono koliko sam ja shvatila, on na početku je mislio da se oni uvjetno rečeno šale. Nije to shvaćao ozbiljno sve do trenutka dok nije došla prvostupanjska presuda pa se zapravo prilično uozbiljio i iskreno rečeno i uplašio, što je logično. Što se dogodilo, zbog čega je ta priča sa spašavanjem kozaračke djece i ponavljamo, već i vi ponavljate, ne samo kozaračka djeca i druga djeca su bila žrtve rata. Što se dogodilo, zbog čega se tako krenulo Đonom na doktora Najžara koja je uz ostalo kada je žalbu pisao spomenuo nisam ja taj koji je bio prvi, bilo je i onih iznad mene, a vi evo mene optužujete. Uz ostalo pa čak i zato što je uopće prihvatio biti kao liječnik šef dječjeg prihvatilišta. Da. Dakle, poratni
poratno utvrđivanje, da tako kažemo, zločina od strane raznih komunističkih komisija, jel? Dakle, jednostavno trebali su definirati, da tako kažemo, krivce iz razdoblja NDH u smislu provođenja nekakve, kako su oni rekli, ustašoidne nacionalsocijalističke politike na području NDH. Kao kolateralna žrtva tih širih akcija, dakle ovo nije bio jedinstven slučaj, niz je takvih slučajeva, u biti završava i sam Antun Najžar. Kao što ste i sami rekli, on u početku zaista nije svjestan uopće ozbiljnosti te situacije i ne vidi ni na koji način ni svoju ljudsku odgovornost, ali ni svoju profesionalnu odgovornost, jer smatrajući sebe prvenstveno nekakvim činovnikom, što on je tada i bio. Mislim, iako je bio liječnik, on je bio dakle, u državnoj službi, jer kao takav nije mogao niti odbiti nekakav nalog, a kao što i sam kaže, pa nisam ni htio odbiti mogućnost liječenja djece. To ne bi bilo etički s moje strane. Kada su me to tražili, naravno da sam to pristao činiti, jer je svjestan da je jedan od rijetkih liječnika uopće na tom području. U samom početku procesa, dakle tog okružnog suda Banije za ratne zločine, kako su se oni formalno zvali, u biti dokumentacija ukazuje na potencijalnog drugog krivca, da tako kažem. Ono što je tužiteljstvo pripremalo, u biti išlo je na teret samog Antuna Dumbovića, jer on je definiran kao čovjek imenovan od strane Ministarstva udružbe, kao neko ko je bio ključan za kolonizaciju djece, za njihovo primanje, kasnije vraćanje roditeljima, jer moramo znati da su se roditelji u ta 3 mjeseca recimo i vraćali. Jedan dio i roditelja i rodbine je dolazio po koloniziranu djecu. Dakle, i to je sve, upravo tu svu dokumentaciju, svu legislativu tog postupka je obavljao sam Antun Dumbović. Dakle, Antun Najžar nije imao apsolutno nikakve veze sa tom dokumentacijom. Jel? I sad vi kad vidite u tom spisu, dakle, te dokumente koji sad najedanput služe u svrhu, dakle, diskreditacije samog Najžara, Najžar se čak u njima niti ne spominje. U tim prvim svjedočanstvima svjedoci njega niti ga imenuju, niti kažu da su ga vidjeli, a recimo govore o stanju djece, govore o stanju u samome prihvatilištu. Dakle, njihova svjedočanstva trebala su ukazati na zapravo, da tako kažemo, svu dehumanizaciju tog cijelog procesa. Nama su ta svjedočanstva važna još iz nekih drugih stvari, gdje opisuju recimo tretman, na primjer kada kazuju da su djeca kupana na obali Kupe, jel? Dakle, to se direktno kosi sa svim onime što govori u prilog tomu da su recimo, da djeca nisu bila redovito održavana i tako dalje. Dakle, oni su imali stvarno rijeku doista podno samog tog objekta i ona očito je bila korištena u svrhu održavanja primarne higijene. Međutim, recimo ta prva svjedočanstva direktno samo spominju Antuna Dumbovića, gdje kazuju za njega da je bio, dakle, glavna optužba ide na to da je Antun Dumbović bio hladan. Dakle, da je sjedio u dvorištu toga objekta za pisaćim stolom gdje je izdavao potvrde o tome tko preuzima djecu, odnosno koje dijete i pod kojim uvjetima. I to je, dakle, to je bila jedina optužba. I to su svi ponavljali, nevjerojatno. Tako je. Iste rečenične formulacije koje de facto samo odaju karakter određene osobe. I ja sam sigurna da je jednom čovjeku poput Antuna Dumbovića, koji se također bavio zapravo cijeli život djecom i odgojom i obrazovanjem, da je njemu ta situacija bila mučna, sigurna sam, jel? I da je išao sa ciljem da što prije, što više djece da na skrb privatnim osobama. Jel? E sad, kasnija svjedočanstva onda postaju nešto više definirana i negativno kontekstualizirana naspram samog Najžara. Jel? I sad dolazimo do priče recimo o prehrani
kako je ta hrana, recimo jedna od djelatnica magazina kaže da ona zna da su dobivali i mast, ali i sad ona se pita zašto mast nisu smjeli davati djeci. A on je vrlo jasan u postavkama i kaže da hrana mora biti dijetalna dok ne profunkcionira probavni sustav same djece i u biti dok se ne zaliječi dizenterija koja je bila izuzetna u tom prostoru. Ono što, kada i opet govorimo sad o higijenskim uvjetima, ako govorimo o djelatnicima samog dječjeg prihvatilišta, dakle, mi moramo znati da to nisu bili ljudi koji su tamo došli raditi za plaću, to nisu bili ljudi koji su završili fakultete o skrbi djece. Dakle, jednim dijelom su zarobljenici vršili dužnost, zarobljenice zapravo, su vršile dužnost nekakvog pomoćnog osoblja tamo. Što su one trebale same biti pod određenim nadzorom, na primjer, one nisu bile te koje su, ajmo to tako reći, besprijekorno humanitarno djelovale i ono što je zanimljivo, njihova svjedočanstva su bila ključna u optužbi samog Nižera. Iako možemo reći da de facto bi to onda bio sukob interesa uopće uzeti u obzir njihova svjedočanstva. Ono što mu se najviše stavljalo na teret je da je znao prolaziti kroz sobe u tim objektima, a da recimo pojedinačno nije pogledao i pregledao svako dijete. Jedna od optužaba ga tereti za to da je recimo da je inzistirao da mu se samo dovedu bolesna djeca, a ne i zdrava djeca. Dakle, mi danas iz isto tako neke čudne epidemiološke situacije, ja mislim da možemo zaključiti u kakvim uvjetima on je radio. S druge strane, najteže bolesnu djecu, dakle za one za koje je zaključio da su najteže bolesna, odmah je dao transportirati u Sisačku bolnicu i tu se vidi dakle njegova direktna komunikacija sa doktorom Ivom Pedišićem koji je također bio od izuzetne pomoći. Po istom principu, tako i navode ona svjedočanstva s druge strane koja mu idu u prilog, je funkcionirao i u Sisačkom logoru gdje čak kažu da je, osim što je osiguravao zaprežna kola za odvoz bolesnika od tog zatočeničkog logora do bolnice, da je uvijek se trudio da bude uz tog bolesnika i neka medicinska sestra, odnosno neko od tog tipa osoblja. Dakle, to su glavni dijelovi optužnice u biti koji njega terete i jedan od onih apsurdnih možda na kraju kada se kaže da je uzimao mito od zarobljenika upravo iz logora, da je bio, tu se sad pokušava njega okarakterizirati, tako je, da je bio ratni profiter i onda na kraju gdje se utvrđuje da on zapravo nema nikakve imovine i da mu se nema ništa ni za konfiscirati, I tu je apsurdnost cijele situacije. Mislim, ako je već bio ratni profiter, onda bi vjerojatno nešto novaca i imao, možda bi imao i nekakve nekretnine. Ovako sama ta komisija utvrđuje da on 46. doslovce ne posjeduje ništa i da nema nikakvih ni pologa na nikakvim bankama, niti bilo što slično. Dakle, čak i ta optužba za profiterstvo u biti po svim uzusima sudske prakse, struke, dakle, poštivanju ljudskih prava, apsolutno ne možemo reći da je dobar primjer sudske prakse, već upravo suprotno. To predstavlja primjer komunističke represije u razdoblju poraća. Ovo je jedan od možda i najboljih primjera. Ili još nevjerojatna stvar, primjerice kad ga se optužuje da dijete svako nije imalo, a moralo je u vrijeme rata 1942. godine imati primjerice svoju dudicu ili lončić iz koje je jelo. To je otprilike su jeli, dakle to je otprilike kao da bi, ne znam, ministra Beroša danas optužili zašto, ne znam, liječnici svi nisu imali maske, zašto svi mi nismo imali maske, a nismo imali jer ih nije bilo, nismo samo mi ti koji nismo imali, cijeli svijet je zapravo muku mučio sa nestašicom maski. Ono što moramo reći, kada se Nigeru ukazalo na to da recimo nema dovoljno tanjura ili da nema dovoljno zdjelica, on automatski obavještava
o tome ministarstvo udružbe. Dakle, on svakoga koga smatra nadležnim obavještava o problemu kojega zatiče na terenu. Dakle, on problem ne ignorira, nego ga nastoji riješiti onako kako može. I čak je jedno svjedočanstvo navedeno, jedna sestra kaže, isto je nešto mu prigovorila u smislu rubenine, jel, da je nema dovoljno. I onda on rekao, sestro draga, budemo, kako prilike budu dale, rješavat ćemo to. Međutim, iz dana u dan jednostavno prevelik je pritisak i previše djece konstantno dolazi, a premalo ih biva kolonizirano. Jel? U svakom slučaju ono što možemo reći, on je na kraju ubijen, jel, streljanje, iako je prvotna kazna koju je dobio kazna od 20 godina zatvora, naravno sa gubitkom svih građanskih prava, gubitak očinskih prava na 10 godina i tako dalje. Međutim, po njegovoj žalbi kazna biva preinačena, jel, i on biva osuđen na smrt. I ubijen je u biti u okolici Siska. Danas ne znamo gdje mu je grob. Ono što je najtragičnije da je u zapisniku sa stratišta, jel, stoji da je zbog opasnosti od bilo kakvih pobuna, općenito za narodnu bezbednost i tako dalje, da je on naravno prijeti opasnost od nekih, jel, sekundarnih radnji, te da zato obitelj ne smije dobiti tijelo i da ne smije znati gdje je on pokopan. Cijela ta priča o njemu govori u prilog jednoj izuzetno lošoj tradiciji koja se događa upravo od te 46. godine, a to je da Najžar najedanput postaje u jednom dijelu javnosti, medija, nekih interesnih skupina, dakle glavno zlo, i čak ga se etiketira do razine da ga se proglašava hrvatskim doktorom Mengeleom. Mi kada smo krenuli u ovu našu odiseju, jel, u ovo naše putovanje ovim bespućima zbrinjavanja djece, onda smo krenuli u biti i u samu priču o odgovornosti doktora Najžara, odnosno otkrivanju istine što je on radio, što nije radio, jel? I moram priznati da ono što ste vi rekli, da više ne postoje takvi natpisi na internetskim stranicama, da me to izuzetno veseli, da smo barem uspjeli do te razine doći, odnosno razviti određenu svijest o tome da ipak ne može ostati nekakav pisani trag na taj način gdje se ne može jednog lokalnog liječnika koji je davao sve ljudske napore i sve od sebe u datim okolnostima etiketirati kao jednog od najgorih zločinaca samim time što je cijeli sudski postupak, dakle njemu niti jedna tvrdnja nije dokazana, cijeli postupak je vođen mimo, dakle, poštivanja osnovnih ljudskih prava. I ono što ja jedino mogu se nadati da će biti zatražena revizija ove presude, pa da će... Sramota što i nije do sad. Da, zakonski okvir je, ja bih rekla, malo težak. Dakle, mogu se jedino nadati da će njegova obitelj, a i on ovako posthumno, onda na taj način dobiti svoju satisfakciju, pa barem da počiva u miru od tada. Ja. Evo, ja sam pronašla te dvije rečenice koje su mene užasnule. Na svu sreću više ne postoje i bile su na engleskom jeziku, dakle na Wikipediji. Kaže Antu Najžer, odmilja znani kao Ante Najžer. Dakle, krivo prezime, ali dobro, nije bitno. Hrvatski je liječnik, pripadnik ustaša i ratni zločinac po zapovjednoj odgovornosti kao zapovjednik Sisačkog dječjeg kampa za istrebljenje u nezavisnoj državi Hrvatskoj tijekom II. Svjetskog rata. Ostaće zapamćen pod nazivom Hrvatski Mengele zbog medicinskih eksperimenata koje je vršio nad svojim žrtvama, zbog tih zločina osuđen na smrt streljanjem u rujnu 1946. Dakle, oni opravdavaju komunističko sudstvo. Da, dobro, ne samo to, nego tu je, ja bih se usudila reći, gotovo svaka druga riječ je netočna. Dakle, čak o eksperimentima na djeci ne govori ni ta primarna optužnica protiv njega. Dakle, oni će njemu stavljati na teret, evo ne znam, ratno profiterstvo, stavljat će mu na teret, ne znam, samo činjenicu da je bio šef. Tako je.
ne znam, opijanje će mu stavljati na teret, nedolično ponašanje sa zatočenicama, što ništa od toga, kažem, i nije dokazano, ali čak ni u toj optužnici iz 1946. nema spomena eksperimentiranju s djecom. Dakle, ovo tipa zapovjednik, dakle, potpuna zamjena teza i terminologije, dakle, ni na koji način ne stoji. Mislim, sve ovo što je napisano, to ne znam, danas bi trebalo tužiti za klevetu, ali ok, očito su se autori na vrijeme povukli da izbjegnu bilo kakve takve konsekvence. Evo imamo još samo 5 minuta, imali smo još puno toga, ali evo moram, kada on piše žalbu na prvostupanjsku presudu, poslije ona postala još gora, dakle ove rečenice koje je on napisao o liječništvu, dakle o jednoj struci, što zapravo znači u takvim uvjetima biti liječnik, jer evo još jednom ponoviti, njemu su predbacili zašto je on bio šef, zašto je on uopće prihvatio, čak njegova supruga u jednom trenutku, pa bio je tamo za djecu potrebniji nego da je išao u šumu. Moguće je čak da su ga cimali da ide u šumu pa je vidio da ali to su sve pretpostavke nisu dobre, važno je držati se činjenica, a ovo je jedna od činjenica gdje on zapravo govori o tome što je značilo u to vrijeme biti liječnik. Kaže, prije svega moram naglasiti svoje mišljenje da sam kao liječnik bio obvezan i moralno i pozitivnim zakonom primiti se dužnosti organiziranja i izdavanja liječničke pomoći svakom potrebitom, a naročito bolesnoj djeci u onom zdvojnom stanju u kojem su došla u Sisak. Liječnik ne smije nikome uskratiti liječničke pomoći, što ju od njega zatraži, a pogotovo ne smije to uskratiti kad mu kao činovniku naloži njegova pretpostavljena vlast. Bio sam liječnik poliklinike, činovnik vezan zakonskim propisima i nisam smio oglušiti se nalogu iz oblasti humanosti, iz oblasti liječničkog zvanja. Da sam se usprotivio primiti tu službu, da sam uskratio pružiti pomoć onoj jadnoj djeci, srpskoj i hrvatskoj, vlasti bi me na mjestu dale streljati jer uskrata preuzeća službe za pružanje liječničke pomoći onoj jadnoj djeci pretpostavljala bi i najgnjusniji i najpodliji zločin ne samo za ondašnji nego i za današnji poredak. Držim da u odazivu naloga za preuzeće rečene dužnosti liječničke ne može biti krivičnog djela. U protivnom bila bi dužnost svakog pojedinog, kako službenog, tako i privatnog liječnika, da otkloni taj poziv. A što bi to značilo? Posljedice bi bile i moralno i materijalno tako strašne da se o tomu ne može govoriti. Svi bi takovi liječnici danas odgovarali za to. Evo, on mora svoju struku braniti. Da, nažalost nije je uspio obraniti. Ja kažem, moja pretpostavka da je on bio u biti kolateralna žrtva jer netko je očito trebao odgovarati za ovo s time što, dakle, cijela ova priča o dječjem prihvatilištu u Sisku možemo reći da je aktualizirana upravo tada od 1946. i služi u manipulativne svrhe dan danas. Dakle, to je jedan dio jednog očito šire postavljenog konstrukta koji, nažalost, nismo uspjeli kvalitativno definirati do današnjeg dana. Ja se nadam da u skoroj budućnosti hoćemo jer intenzivno na tome i radimo. Evo, u vezi konstrukta pri kraju zapravo te presude gdje se i nezavisna država Hrvatska, kakva god da je bila, ali doista je pomagala oko djece, ali evo kako su oni to vidjeli. I čuli smo, vi ste rekli, dakle, 3.400.000 kuna je tada odvojeno, što je, kako je tumačio doktor Najžar, bilo posve dovoljno za djecu. Kaže ovako, očigledno, dakle u toj tužbi, odnosno presudi, očigledno bila je namjera ustaških vlasti da ovu djecu unište, a novac dati za održavanje ovog logora da ustaški funkcioneri razvuku kao što je učinjeno, jer da je to pravilno upotrebljeno i da ga se htjelo pravilno potrijebiti, položaj djece ne bi bio tako strašan, odnosno svakako bi bio ublažen za ime Boga. Dakle, dali su novac ne za djecu, nego su dali da se troši tek tako, ali stvarno je. Ja pokušam se suzdržati, ne komentirati, ali evo ne mogu. I evo primjerice njihova retorika kada je u pitanju doktor Najžar, što su rekli, kaže, eto, to je slika optuženoga koji se u cilju bogaćenja povezao sa ustaškim režimom. U isto vrijeme zemlja grca porobljena, a njeni najbolji sinovi vode borbu na život i na smrt protiv mrskog okupatora i domaćih izdajnika, od kojih je jedan primjerak i to bolji primjerak i optuženi. Kod ovakvih okolnosti što se optuženo može uzeti olakšavajući okolnost? Ništa i samo ništa.
Dakle, da, mislim, dakle, slučaj uopće u smislu sudske prakse, to je primjer apsolutne represije. Ovo su školski primjeri koji bi trebali služiti, ja ne znam, danas, valjda na pravnom fakultetu, kako se radi represivni sudski postupak. Jel? Ono što bih još istaknula i što možda nije malo važno je činjenica da oni u optužbi navode u jednom trenutku da je on intelektualac i da je to njegova, u biti, to je njegov najveći krimen. Jer da je on to morao kao intelektualac razumije da je to sve prijevara. Razumije on što mu se događa. Profesorice, hvala vam puno. Hvala vama na pozivu. Poštovani gledatelji, hvala i vama što ste gledali Moju Hrvatsku. Hvala vam što gledate Laudato televiziju. Vidimo se ponovo za tjedan dana.